poslao mi prije podcasta, pozdrav njemu, bio je dva puta u gostima, Pernar poslao je pitanje da te pitam zašto toliki dugi medijski post i vjeruješ li nakon svega mainstream medijima? Joj, Pernar, ima dobro pitanje. Zašto ova velika pauza? Pa moram priznati da sam se dvije godine praktički odmarao. Napravio odmah kod svega onog što se događalo prije dvije godine, ali i prije toga. U konačnici napravio odmak jednu distancu od onog što sam i sam radio, u samog sebe. Dakle, pokušao sam nekako doći k sebi ove dvije godine i vidjeti gdje se griješilo, gdje se nije griješilo, sagledati uloge svih ljudi koji su bili oko mene i nasuprot mene i jednostavno izvući neke poduke, odnosno pouke iz svega ovoga. Da li vjerujem mainstream medijima? Pa moram priznati da ne. Jedno od pitanja je zašto sam tu se veže zapravo na ovo, zašto sam večeras upravo ovdje. Pa zato jer sam čuo da vi nemate uređivački kolegi, ni urednika, ni vlasnika koji pripada bilo kojoj političkoj opciji ili prima naloge iz bilo kojeg centra da neke stvari moraju ići upravo u ovom i glavnom smjeru. Jel? Prema tome, ne vjerujem previše. Mainstream mediji ovise o oglašivačima u velikoj mjeri, ovise o politici u velikoj mjeri. Oglašivači su uglavnom oni koji uvoze, oni koji su u krupnom kapitalu, velike firme i tako dalje. A ja sam se nešto i bunio zadnjih 4-5 godina protiv uvoznika, nešto sam spominio ilustraciju i tako dalje. Tako da evo, doista sam im naletio na vole, rekao bih, našim medijima pa su odradili svoj posao. Na tebe su bile ono, mislim, nezapamćeno rastavljanje, ja mislim, cijelo i tebe i HDZ-a i koalicije i svega. Znači, mislim da je, evo, stvarno, mislim da je ovo objektivni stav da je jedna suluda koalicija HDZ-a i HNS-a puno ovako suptilnije prošlo kroz medije nego recimo bilo što vezano uz bilo kojeg tvog ministra. To ćemo malo kasnije ćemo o tom pričati, ali generalno mi se čini da je doslovno da su svi mediji se urotili na tebe. Kažem, kolege će sada poluditi vjerojatno, ali nisi napravio ono što rade Vučić i Sanader, nisi kupio novinare vjerojatno. Pa onda nisam znao kako se to radi, moram priznati da doista ni dan danas ne znam kako se to radi. Da, ne znam što bi ti rekao, ali stvarno je bilo iz svih oružja je bilo... Da, možda je problem u tome što je moja koalicija imala naziv Domoljubna koalicija i što smo 4 godine pobjeđivali i što jednostavno mi nije bilo dopušteno da realiziram da konzumiram svoj drugi mandat, jer sam u 4. mjesecu 2016. izabran za predsjednik HDZ-a drugi put, a u 6. mjesecu sam dao ostavku. Znači, bio je to tako neviđen pritisak da jednostavno nisam sebi mogao dopustiti. Ali ne samo pritisak, u konačnici ostavku sam dao, ako ćemo baš i o tome, zbog toga što nije bila složena ta nova većina u Saboru.